Zbog radova na izgradnji treće dionice državne ceste D-427 na čvoru Halubjan, kao i novih radova na županijskoj cesti Viškovo-Kastav, od Vozišća do Brnasa, promet se već neko vrijeme odvija otežano, jednim kolničkim trakom uz regulaciju semaforima. Dok bi radovi na županijskoj cesti koji se izvode radi sanacije oborinske odvodnje trebali biti gotovi do početka rujna, rok za izgradnju takozvane Viškovske obilaznice, čiji izvođač tvrtka Hidroelektra, opet je produljen. Ovisno o etapi ceste, ona nije na svim etapama u jednakom stupnju dovršenosti. Nekakav novi terminski plan je konac ove godine. Mi se nadamo da će on biti ispoštovan, jer ta cesta zasigurno mnogo znači za rasterećenje postojeće prometnice županijske ceste kroz Viškovo i Marinike, znači duž naše općine. U početku planirana kao županijska cesta duljine oko 10 km koju će graditi Primorsko-goranska županija i grad Rijeka, cesta je dana u državne ruke Hrvatskim cestama. Kraju ceste, čija je uloga povezivanje Rijeke preko Marinića i Viškova s Centrom za gospodarenjem otpadom Marišćina, unatoč ovoj najavi još se ne nazire kraj. Riječka dionica odavna je gotova, a upitno je hoće li i ovaj još jednom produljeni rok biti ispoštovan. Kod nogometnog igrališta Halubjan trenutno se radi na prespajanju vodovodnih i plinskih instalacija. Znači, na ovome mjestu će se državna cesta D-427 i postojeća županijska cesta križati u nivou, što znači da će to biti jedno klasično raskršće, ali u njemu, odnosno u postojećoj županijskoj cesti, postoje instalacije koje je potrebno premjestiti. U nastavku radova na lokacijama gdje će D-427 presjecati postojeće prometnice, takozvane crne točke, slijedi izgradnja nadhodnika u Valjanima, biciklistički nadvožnjak na rubnom dijelu Marčelja te kružni tok na Mariničima kod skretanja za radnu zonu.